Pozdrav, draga dječice. Moje ime je Jakov i moram vam priznati da sam baš jako sretan što danas zajedno pratimo Bibliju za malene. Naime, danas ćemo upoznati Izaka i Rebeku, roditelje Jakova, moga imenjaka. Amo svi Jakovi, dignite ruke da vidim koliko nas ima. Oho, ima nas. Ja baš jako volim svoje ime. A sad ću vam ispričati priču o Izaku i Rebeki. Jer ne bi bilo pošteno da ja pričam priču o Jakovu. Ispalo bi kao da se hvalim. Ivana će vam sutra ispričati tu priču. Jučer vam je Filipa pričala o Abrahamu i lijepoj Sari. I njihovoj tuzi jer nisu mogli imati djece. Ali i o velikoj sreći jer ih je Bog na kraju blagoslovio sinom Izakom. Abraham i Sara bili su baš jako sretni s Izakom, jako puno su se igrali i družili s njim. Jednoga dana, kad je Izak odrastao, došlo je vrijeme da se zaljubi i pronađe ženu. No kako je Izakova obitelj živjela u Kananu, bili su okruženi s ljudima koji nisu vjerovali u Boga. I to je Abrahama jako zabrinulo, jer je znao da će mu sigurno biti jako teško ako njegova žena ne bude vjerovala u Boga. A Bog vam je, dječice, Izakov najbolji prijatelj. Zabrinut, Abraham je zamolio svoga slugu da mu pomogne pronaći ženu za Izaka. To je u to vrijeme, dječice, bio običaj da ti roditelji pomognu pronaći momka ili curu. I sluga se zaputio u daleki grad. Za put mu je bilo potrebno jako puno deva. Također je sa sobom ponio i zlato, srebro i lijepu odjeću kao poklon. S obzirom da je put bio jako dug, deve su bile jako žedne kad su stigle do grada, pa se sluga zaustavio pokraj zdenca kako bi dao devama piti. I dok je on tako stajao, prišla mu je jedna lijepa djevojka. Sluga ju je odmah upitao kako se zove, a ona je odgovorila, Rebeka. Bila je to upravo ona djevojka po koju je sluga došao. Rebeka vam je, dječice, bila jako lijepa i svi su joj se divili, ali je bila i jako dobra. Sluzi je pomogla da da devama piti. Također mu je ponudila i mjesto za odmor. Sluga je odmah zaključio da bi ona bila prava žena za Izaka. Zato ju je sluga upitao bi li s njime htjela otići u Kanan i upoznati Izaka i udati se za njega. Naravno, sluga se potrudio da baš nahvali Izaka i da ga opiše koliko je dobar i predivan. Sreća nije morao lagati. Izak je baš takav i bio. I djevojka odluči poći sa slugom. Darove, zlato, srebro i lijepu odjeću, sluga je poklonio Rebeki i njezinoj obitelji. A Rebeka je s nestrpljenjem čekala da krenu na put. Dječice, je li vam ikad itko pričao kako je negdje jako dobro i vi niste uspjeli dočekati da pođete tamo? Na primjer, kad je moj brat prvi put bio u Zološkom vrtu, on se toliko sretan vratio kući i pun dojmova da sam bio čak malo i ljubomoran na njega. Ali kad su nas mama i tata odlučili voditi u Zološki, ja čitavu noć nisam spavao. Jedva sam čekao da sve to što mi je brat pričao postane stvarno. Ono za uprave. Tako vam se, dječice, Rebeka isto osjećala kada je trebala krenuti za Kanan. Uzela je sve što ima, stavila svoje torbe na deve i krenula. Njezina se obitelj molila Bogu da je čuva na putu i da Rebeka sa Izakom bude sretna. No kako je izgledao njihov susret, draga dječice, saznat ćemo sutra. A sada nam slijede pitanja. Prvo pitanje.
Kako se zvala djevojka koju je sluga odabrao za Izakovu ženu? Rebeka, bravo dječice. Drugo pitanje. Što je sluga nosio na poklon Rebekinoj obitelji? Pa nosio je on je zlato, srebro i lijepu odjeću. Bravo, i to ste pogodili. Treće pitanje. Gdje je živjela Rebeka? Pa Rebeka je živjela u dalekom gradu. Svaka čast. I zadnje pitanje. Gdje su se susreli Rebeka i sluga? Pa oni su se susreli na zdencu. Tako je, dječice. Sve ste pogodili. I sada za kraj, znate što slijedi? Pa slijedi vaš zadatak. Pred vama se nalazi crtež kojega morate obojati. Čujemo se drugi puta. Vaš Jakov, laku noć dječice.